Kad si se vratio iz Kijeva? Nisam se uspio sabrati još uvijek, evo prošlo je skoro pa 2 tjedna otprilike od toga i to je stvarno bilo uistinu teško gledati, dakle milijun ljudi doslovce bježi spašavati živu glavu iz ratom zahvaćenog područja. Kamo bježe? Bježi na sigurno, bježi prema zapadu zemlje, bježi iz zemlje. Tu govorimo prije svega o djeci i majkama, odnosno ženama. Dakle, muški su imali vojnu obvezu, na snazi je bila opća mobilizacija. Svi od 18 pa do 65 mogli su jedino dovesti njih do granice, vratiti se natrag, uzeti pušku u ruke i krenuti u obranu domovine, obranu svojih domova. Koliko se putovalo do granice? Ako smo krenuli u petak negdje oko 11, došli smo na poljsku granicu u subotu 17 sati i u Poljskoj, tamo u mjestu gdje smo mi gdje smo imali smještaj, bili smo tek u 4:30 ujutro. Dakle, jako dugo, jako dugo. Ima li straha za vlastiti život? Svi su meta. U ratu su svi meta. Dakle, ti ne možeš računati da će netko gađati određen cilj pa će namjerno ili slučajno pogoditi kolonu civila koja je na izlazu iz grada. Meni je bilo osobno najgore kada smo izlazili iz samog Kijeva. Za to je bilo potrebno 4 sata i zapeli smo na izlasku na kijevsku zaobilaznicu. A u tom trenutku u Kijev su ulazile vojne snage Ukrajinaca kojih do tog trenutka nije bilo u Kijevu. Dakle, Kijev je de facto bio nebranjeni grad u tom trenutku osim određenih institucija gdje se nalazila vojska. Dakle, kolone civila na izlazu, vojska, tenkovi, panično ulaze u grad da utvrde obranu, jer se obrana nalazila nekakvih 70 km od grada, a već su ruske snage rano prije podne došle na domak, znači najbliža točka je bila 30 km. I mi izlazimo, zapnemo, ti nemaš u tom trenutku mogućnost reakcije. Nemaš kamo, ne možeš naprijed, natrag, blokiran si, a slušaš detonacije koje idu sve bliže i bliže. Kako se donese odluka da novinarska ekipa odlazi iz rata? Kada se ide na krizna žarišta, uvijek postoji suradnja sa nekom sigurnosnom agencijom koje su većinom sastavljene od nekih bivših elitnih vojnika koji se bave osiguranjem predstavnika medija. I u konstantnom si kontaktu s njima, osim i ako on nije na licu mjesta s vama. I u jednom trenutku bila je donesena odluka, dakle prvo smo morali se evakuirati sa hotela gdje smo bili na glavnom Kijevskom trgu. Pa ajmo u metro, ajmo tražiti drugu lokaciju, treću gdje je najsigurnije. I onda je zakon 24 sata je donesena odluka evakuacija. I onda u tom trenutku, već je to pomalo bilo ja sam rekao ne minuta do 12, nego 12:01 minuta, jer više nije bilo niti slobodnih kombija koji bi nas mogli transportirati, a niti vozača koji bi bili dovoljno i hrabri, a i koji bi imali slobodnog vremena da nas bace, uopće da nas evakuiraju iz grada i da nas odbace do granice. Odluku ne donosi televizija, odluku ne donosi sama ekipa, odluku donosi vanjska suradnička ekipa, neko osiguranje koje dobro poznaje internu situaciju. To su ljudi koji u tom trenutku zapravo spašavaju i vaše živote. Koliko to košta? To su ljudi koji i inače znaju surađivati sa medijskim kućama, pa im stoje na usluzi, ne znam, velike medijske kuće kao što su CNN, BBC, one su u ovih 8 godina kompletno u Ukrajini. Dakle, tu se razvilo to tržište i fiksera i vozača, ljudi koji iznajmljuju automobile, koji poznaju lokalno područje, koji te voze od točke A do točke B. U ovom konkretnom slučaju se radilo o čovjeku koji ima 31 godinu, Nikolaj, koji je već prije toga bio sklonio svoju obitelj na sigurno. Pretpostavljam da je još odlučio nešto onako honorarno usput zaraditi i odbacio nas do granice. Međutim, on se odmah vratio, uzeo pušku u ruke i mobiliziran je i baš smo bili neki dan, smo se čuli da li je okej, dobro je, hvala Bogu sad. U Kijevu i živ. Brani Kijev. Dakle, nalazi se tamo na prvoj liniji odbrane Kijeva. Jesi li oduvijek sanjao baš o ratnom izvjestiteljstvu? Nikada. To se dogodilo igrom slučaja kad sam počeo raditi na Al Jazeera Balkans. Jel bi htio ići izvještavati sa tursko-sirijske granice najprije? Pa zašto ne? Nikad nisam
bio u takvoj vrsti novinarstva, uvijek sam radio nešto dnevno, političko, aktualno, dapače, zainteresiralo me. I prvi put kad sam otišao, to me eto nekako dalje nastavilo privlačiti u tom trenutku. Je opasno, neizvjesno, ali naprosto čovjek u toj situaciji ili jesi ili nisi. Jedanput možeš otići i reći hvala lijepa, neću se više nikad vraćati, ili naprosto još ideš dalje i gledaš gdje bi, kad bi mogao ići. Kako se čovjek nosi s adrenalinom u takvoj situaciji? Ne osjeća ga. Strah, normalno budala se ne boji, to je jasno, uvijek taj nekakvi osnovni postoji. Ali moraš racionalno rezonirati u takvim situacijama, prije svega ne paničariti, a za to opet postoji vrsta treninga, rada u neprijateljskim okruženjima koju smo mi prošli konkretno 2013. godine, gdje te barem koje rade isto agencije sastavljene od bivših vojnika, koje te naprosto upozore na sve ono što možeš očekivati. Uvijek je dobro staviti nešto na vrata od hotela, jer nikad ne znaš jel će ti netko njuškat po sobi, što si snimio, što imaš, jesi ostavio dokumente, jesi ostavio gotovinu, obzirom da se gotovinu moraš imati uvijek u takvim situacijama. Pa recimo, to je samo jedna ona najsitnija caka vezana za takve situacije. Kako izgleda tim? Logistika je sva udaljena, dakle ona se nalazi u matičnoj TV kući, a na terenu smo snimatelj, ja i agent za sigurnost, takozvani sigurnjaci. I nas troje smo zapravo osuđeni jedni na druge, moramo imati maksimalno povjerenje jedni u druge, vjerovati si, zajednički donositi odluke i poštivati nekakvu hijerarhiju. Zna se u toj nekoj ratnoj zoni uvijek je taj čovjek koji je zadužen za tvoju sigurnost, njegova je prva, njegova je zadnja. Ali ono što on kaže, to na kraju čovjek mora poslušati. Razvila se vrlo vjerojatno bespotrebna rasprava u javnom prostoru o sigurnosti ratnih izvjestitelja i izvjestiteljica, pa ajmo to javno demistificirati. Nose li se zaštitna oprema, da li je to neko pravilo struke i kako stvar stoji zaista na terenu? To je prvenstveno prvo i osnovno pravilo da se pancirka mora imati, a kad se pancirka ima onda se mora i nositi. A ova rasprava koja se stvorila, ja ne bi čak nazvao možda ni besmislenom, nego stupidnom. Ja ne znam da li je netko želio prikazati, obzirom da smo mi svi zaposlenici komercijalnih televizija, pa da je netko želio nas prikazati kao da prenaglašavamo tu opasnost situacije u kojoj se nalazimo noseći pancirke. Kad svira uzbuna u nekoj ratnoj zoni, ljudi odu u sklonište. Novinari su ti koji opet ostaju negdje na površini, naravno pokušavajući naći nekakvu sigurnu poziciju gdje će se nalaziti, gdje će se javljati uživo ili snimiti pa slati materijal. Šta bi trebali? Nositi potkošulju. Prvo i osnovno pravilo, pancirka se nosi. Jeste li vi bili u metrou i kako to doista izgleda tamo? Da, bili smo u metrou, spustili smo se u nekoliko navrata. Pa, onako nekakvi nadrealan, to je nadrealni prizor neki. Da naprosto ne možeš u 21. stoljeću vjerovati da će ljudi ići tražiti zaštitu od nekoga sklanjajući se u podzemnu željeznicu. U nekom normalnom svijetu znamo da se u podzemnoj željeznici sakupljaju oni koji nemaju krova nad glavom, beskućnici i ulični svirači itd. Ali da će ovako žene sa djecom dolaziti u strahu i pani trudnice, da će se rađati djeca u metrou. Ne, zaista ja čak ni ne mogu riječima opisati taj osjećaj kad čovjek uđe i vidi masu ljudi u metrou. Evo, to je nešto što, kažem, naprosto je nadrealno. Nadrealno gledati i onda se čovjek pokušava staviti u njihovu poziciju. Ok, mi smo tamo stranci, mi smo ljudi koji su došli izvještavati o tome što se događa njima. A kako je njima? Znači on mora napustiti svoj dom, svoju kuću, svoj stan. To kao da mi odavde sad moramo bježati, nemamo metroa u Zagrebu, ali... Pothodnik recimo. U pothodnik. I da ne znaš zapravo kad ćeš izaći iz njega. Uzimaš ono što ti je prvo pod rukom, više ne razmišljaš o tome jesi li uzeo vodu, lijekove, higijenske potrepštine, ono što je potrebno djeci, nego naprosto
bježiš i sakriješ se i moliš Boga da ne čuješ iznad sebe zvukove fijukanja granata, jer u jednom trenutku je bio taj osjećaj nevjerojatan kad smo se spuštali prema baš metrovu, bili smo relativno blizu na glavnom tom Kijevskom trgu i čuli smo avion. I sad kad smo se mi spuštali prema dolje, čuje se onaj zvuk koji doslovce para uši, tišinu para i ljudi su stali. Dakle, isto kao i mi. Staneš i zamrzneš, gledaš gore, ne vidiš ništa i ne znaš šta će se dogoditi. Tu se čovjek ne može ne poistovjetiti s njima jer znaš da im sad slijedi mjeseci nekakvog pakla. Prije svega neće znati što im je sa onima koji su ostali. Ne da Bože da im je, a među njima je jako puno očeva koji su dovodili djecu i u suzama se rastajali od njih, ne znajući hoće li se ikada više vidjeti u tom trenutku. Dakle, to je možda smo mi svjedočili stotinama posljednjih pozdrava obitelji. Kako čovjek proradi to da je vidio stotine posljednjih pozdrava? Ne znam, evo. Imaju li ratni izvjestitelji neku psihološku pomoć? Pa nemaju, ali to je naprosto nešto što mora čovjek sam sa sobom proći kroz to. I moraš biti sretan kad se vratiš i onda nešto što ti doživljavaš zdravo za gotovo u svakodnevnom životu počinješ puno više cijeniti. A što kad ratni izvjestitelj postane otac ili suprug, postoji li ono sad ne bi išao ili ono nemoj ići? Zašto baš ti? Da, postoji, ali u mom slučaju toga nije bilo. Jer moja supruga zna da sam ja imao i želju ići i naprosto me kao takvoga i upoznala. Da zna da sam spreman ići na takve situacije i da dobro reagiram na takvim terenima. Puno bolje nego na nekakvim drugačijima. Ali ako počneš razmišljati o tome što bi ti se moglo dogoditi, ostavljaš tu i ženu i dijete malo, koja ima 19 mjeseci, onda ćeš tek prolupati i nećeš raciju zadržati u svojoj glavi. Jer ćeš razmišljati o nečemu, a drugomu nećeš biti fokusiran tamo gdje jesi. Što je sa pitanjem neutralne misli? Ukoliko si ti jako dugo na nekom području, pretpostavljam da je ljudski početi osjećati empatiju prema jednoj strani, prema ljudima s kojima zapravo ipak živiš i dijeliš sudbinu, dijeliš opasnost zračnu, ako ništa drugo. Kako se zadržava taj novinarski pristup neutralnog izvještavanja? Nije to lagano, ali uglavnom u takvim situacijama ljudi s kojima se ti susrećeš svakodnevno, pogotovo ako su civili, oni čak i nemaju dostupnost nekim informacijama koje ti imaš. Najbolje su u neku ruku one koje dobivaš iz prve ruke neposredno, ali u smislu da izvijestiš o situaciji među ljudima. Kako se oni osjećaju, jesu li u strahu, hoće li bježati, neće li bježati, hoće li se unovačiti, neće, zašto smatraju da je rat potreban, nepotreban. A sve ove druge informacije koje su vezane za politiku i geopolitiku i situaciju zašto tko i zašto netko nekoga napada, filtriraš, imaš ih sa masu strana, ali uvijek je kada dođe baš do one ratne situacije, kad se proglasi ratno stanje, onda je uvijek nekako najbolje se navezati na onu središnju vlast i ipak slušati informacije koje stižu od tamo. Pogotovo danas u ovo doba društvenih mreža, to je leglo dezinformacija, čiji namjerne propagande koje imaju svrhu širenja panike među ljudima. Mi doslovno gledamo storije, snimke, upise na Twitteru, na Facebooku, ljudi koji su u ratnim zonama. S jedne strane to pomaže empatiji jer ljudi imaju osjećaj da zaista vide rat, da se on ne događa negdje drugdje, ne mogu zatvoriti tako lako oči. S druge strane, koliki je to problem za filtriranje stvarnih informacija publici? Veliki je problem. Veliki je problem jer u ratu je propaganda
Sve, da. To je, i ona dolazi i s jedne i s druge strane, sa obje uključene strane ili 3 koliko je god ima. Tako da to je nešto na što se treba paziti. Baš sam se nagledao i ovih 10-ak dana, sad kad smo se vratili. Masa je toga, kažem, teško je to užasno procijeniti, a mora čovjek nekako i najbolje dakle, ne pridavati važnosti. Ok, moguće je da se dogodilo, možda i nije. Po meni je bitnije biti točan, precizan sa informacijom, nego u nečemu biti prvi. To nije samo stvar ratnog izvještavanja, nego je to stvar generalno. Mi smo danas svjedoci u komercijalizaciji svega, dakle suparničke TV mreže, da svatko nastoji objaviti nešto prvi. Mi konkretno uvijek napravimo odmak pa provjerimo informaciju. Jer puno puta su drugi napravili pogrešku, a mi smo učili iz pogrešaka tuđih, ne svojih. Opet ponavljam, bolje je biti objaviti nešto točno, precizno, provjereno, nego trčati grlom u jagode. Ivane, biste li ponovno išli u rat? Bi. Vidite li da ovo u Ukrajini brzo završava, svi se tome nadamo? Ja se nadam, ali baš ne vidim da će to biti. Bojite li se atomskog rata? Bojim se, u principu. Bojim se jer preveliki su ulozi tu stavljeni na stol i ljudi su u ovom trenutku su svi na sve spremni.